Šesti zadatak, vrlo slično kao i peti, uz to što uz originalni iznos otpora R treba snimiti odzive na promjenu ulaznog napona koji dakle, ima tri skokovite promjene. Prva dva su ista kao i u petom zadatku i dodatak još trećeg, treća skokovita promjena u trenutku 2 tesim. Dakle, vrijeme simulacije će trebati povećati onda na trostruko, originalno, i sad se koriste dva bloka step. Pa idemo odmah na model. Ovu konstantu ćemo maknuti. I dodat ćemo, kopirat ćemo ovaj tu blok step. Nazvat ćemo ga U2. Skupa malo pomaknuti u desno. I što je sad potrebno napraviti? Ovaj prvi blok je konfiguriran na ovaj način, dakle pokriva onu prvu promjenu 10 SOT i drugu promjenu minus 5 SOT minus tesim. Dakle, ovo je početna vrijednost izlaza, ovo je konačna vrijednost izlaza nakon ovog skoka. I ostaje u ovom drugom bloku još konfigurirati i treću promjenu. Još jednom, treća promjena kaže još jedna promjena za minus 5 u trenutku 2 tesim. Dakle, vrijeme skoka je 2 tesim. Početna vrijednost, da ovaj blok ne bi radio probleme prije trenutka 2 tesim, onda se početna vrijednost u ovim narednim blokovima postavlja na nulu i postavlja se samo iznos skoka. Dakle, mi želimo da promjena bude minus 5, to piše u zadatku, ako je početna vrijednost bila nula, onda ovdje treba staviti zaista onu vrijednost koja tamo i piše, a to je minus 5. I promjena će onda biti zaista minus 5. Dakle, time je taj dio završen i ono što treba još napraviti je samo posumirati ova dva signala. U Math Operations pronađemo blok sumatora. Evo, to spojimo, možemo, da li smo vrijeme simulacije promijenili, na trostruko još nismo, dakle, to je ono što je ostalo. Pokrenemo simulaciju, najprije ćemo provjeriti ulaz, dakle 10 SOT, pa nakon toga minus 5 SOT minus tesim i minus 5 SOT minus 2 tesim ili minus 40 milisekundi. Da vidite da je to zaista stalo na nuli, početnu vrijednost možemo malo spustiti. Evo, to je taj signal. Da vidimo kako je odreagirao izlaz. Znači i tu bi trebali doći u nulu u konačnici, u nekakva tri koraka, dakle ovo je bio prvi, drugi i treći. S obzirom da se radi o linearnom sustavu, ova dinamika je uvijek ista, dakle uvijek je potrebno 4 milisekunde da se dosegne ovaj maksimum i ovaj iznos nadvišenja će biti uvijek oko 8%. Time je riješen ovaj zadatak broj 6, tu ćemo za sada stati i nastavljamo sa zadatkom 7.